sessions. Pošto kada se trajektne linije zaustavljaju, kada helikopteri ne mogu letiti, posade sa SAR brodovima idu na otoce, na otvoreno more, spašavati ljude kojima je to potrebno. I te posade trebaju imati stvarno brodove koji mogu ploviti u najvećim morima, tako da ta brod je projektiran za stanje mora 6. Ta brod ima najsavremenije motore, preko 1000 konja. Sa tim brodom možemo postići brzinu preko 40 čvora i puno smo testa napravili, tako da posade koje su u njemu su stvarno sigurne. Napravili smo test od pada sa visine do samookretanja do udara u rivu. Tako da nama je vrlo bitno da posade SAR brodova će imati vrhunski proizvod sa kojim će moći dobro obavljati svoje naloge, zadatke. Poštovani svi prisutni, uvaženi ministre, meni je posebno zadovoljstvo što smo danas došli do pred kraj realizacije jednog velikog projekta, projekta koji je izrazito značajan za sve naše stanovnike koji žive na otocima ili u priobalju. To je drugi dio projekta. U prvom dijelu projekta smo nabavili biokemijske analizatore. Oni su jako važni za dijagnostiku raznih stanja na otocima kako bi znali da li treba prevoz za kopno ili ne. A ovo je nastavak jedne jako lijepe priče. Pozdrav svima i u moje ime, u ime familije Šešok koja je vlasnik tog brodogradilišta. Meni je izuzetno veliko zadovoljstvo da danas dajemo u rad tu prekrasnu taj prekrasni brod koji će biti od velike značajnosti za Hrvatsku i za sve otoke. Zahvaljujem prvo Vladi Republike Hrvatske koja je odlučila ići u nešto tako i koja će dići razinu osiguranja na moru i na otocima jako, jako puno. Vlada i svi nekako ponovo vratiti tu brodogradnju po kome ih. Evo, ponosan sam što danas možemo svjedočiti preuzimanju ovakve nove brodice koja je de facto jedan prototip izrađen hrvatskom pameti u hrvatskom brodogradilištu, a nakon čega slijedi do kraja godine isporuka još 5 ovakvih plovila, međutim riječ je o serijskoj proizvodnji, daleko manjem izazovu. To su... Na onaj gore ovaj. Ne, nego na ovo gore gdje se veže. Ovo tu je gdje se veže. Hoću ga ruku.